lijepo i pozdravljam i zahvaljujem se što ste došli na prvu tiskovnu konferenciju i prosvjed upozorenja koji organizira nezavisni sindikat vozača taksija. Ovdje sa mnom je gospođa Iva Filipović, inače koordinatorica koja okuplja i taksiste i sa njima se bori za njihovo bolje, protiv ekonomija i Sejvera. Ovdje isto tako Goran Češnjek koji je potpredsjednik sindikata. Sa nama su ovdje isto tako i drugi potpredsjednici sindikata. Sindikat je inače osnovan prije 10 dana na osnivačkoj skupštini. Čekamo još samo službene papire od ministarstva da nam dođu da je sindikat službeno osnovan. Sindikat djeluje na području čitave Hrvatske. Imali smo ukupno 103 osnivača. Sindikat, članovi sindikata su iz Dubrovnika, iz Splita, iz Zadra, iz Rijeke i iz Zagreba. Puta veće u ekonomiju u Sejveru, po 10 puta veće u EU nego kod nas. Isto tako idemo s prijedlogom izmjene zakona o starosti vozila. Naime, danas imamo starost vozila koji mogu obavljati taksi djelatno 7 godina. Za manje od godinu dana ćemo imati 5 godina. To je nažalost jedan od najstrožih zakona u svijetu. Znači, nitko u svijetu nema 5 godina starost automobila. S postojećim cijenama i sa 5 godina na starosti, nažalost, naše tržište s kvalitetnim vozačima će se urušiti. Pogotovo problematika unazad par mjeseci kada je došlo do rušenja cijena u prijevozu. Naime, kompanije su počele rušiti cijene prijevoza direktno na štetu vozača. Vlasnici firmi ili obrta sa ovakvim nametnutim cijenama jedva mogu pokriti sva svoja davanja državi, troškove amortizacije svojih vozila i troškove servisa svojih vozila. Mi smatramo da je nedopustivo da kompanije financiraju svoj marketing i borbu na tržištu za korisnike direktno preko leđa vozača. Yeah.